Večernji list, jedna od najrespektabilnijih medijskih kuća na ovim prostorima, pokrenula je još jedan veliki projekt. Uz potporu ekipe sveučilišta iz Mostara počela je raditi internetska televizija, Večernji TV Bosne i Hercegovine. Zajedno s tiskanim izdanjem Večernjeg lista i portalom Večernji BA, Večernji TV donijeće novi iskorak, čime će se ova medijska kuća još snažnije etablirati kao nezaobilazan čimbenik na medijskoj sceni u zemlji. Tim povodom u Mostaru je zbog uvjeta epidemije koronavirusa upriličena skromna ceremonija, čime je označen početak rada. Glavni urednik Večernjeg lista, BiH Jozo Pavković, nije skrivao zadovoljstvo zbog ovoga iskoraka. U 60-ljeća, koliko Večernjak postoji, mi smo prednjačili u raznim projektima od mnogih manifestacija, akcija i raznih drugih projekata, evo sad do televizije. Prije 20-ljeća smo pokrenuli portal Večernji HR i Večernji BA, evo, on će biti na neki način nadopuna i portalu, nadopuna i tiskanim medijima i nadam se u toj jednoj sinergiji da ćemo svi rasti i u broju prodanih primjeraka, ali i u broju klikova. Na ceremoniju u Mostaru okupile su se kolege iz drugih partnerskih medija iz BiH i Hrvatske, među kojima su i glavni urednici i vlasnici medija, te predstavnici državnih televizija. Glavni urednik Večernjeg lista, Dražen Klarić, istaknuo je kako zapravo današnji medijski projekti moraju moći odgovoriti različitim očekivanja korisnika i njihovih vijesti. Ono što je bitno naglasiti, Večernji list Bosna i Hercegovina jako puno sudjeluje u sadržaju koji se objavljuje u Hrvatskoj ili u inozemstvu, što znači da kad usporedimo proizvodnju koju imamo dnevnu, ništa manje proizvodnja nije u Večernjem listu BiH nego što je u Hrvatskoj. Na taj način Večernji list kao cijela grupacija je možda jedna od najjačih medijskih grupacija na području bivše Jugoslavije i kad pogledamo negdje u budućnost sa studijem u Zagrebu i sa studijem u Mostaru, mi postajemo ne samo veliki proizvođač sadržaja za tiskane medije i portale, nego video sadržaja, jedna grupacija koja apsolutno može sa optimizmom gledati u budućnost. Ravnatelj Bosansko-Hercegovačke televizije Belmin Karamehmedović poželio je uspjeh kolegama u novome iskoraku. Naveo je kako projekt Večernjakovog pečata najbolje svjedoči kako je u sinergiji BHRT-a i Večernjeg lista moguće napraviti vjerojatno najbolji medijski proizvod u Bosni i Hercegovini. Pa ja mogu slobodno reći na osnovu dugogodišnjeg iskustva da imamo izuzetno dobru saradnju sa Večernjim listom BiH, ne samo po osnovu zajedničke organizacije Večernjakovog pečeta, nego i svih drugih manifestacija i na neki način je taj poslovni odnos prerastao, mogu slobodno reći, i u prijateljski. A kad je tako, onda vas raduje svaki uspjeh vašeg poslovnog partnera i smatram da je ovo jedan dobar iskorak u pozitivnom smjeru, dobra stvar za ukupnu medijsku sliku u Bosni i Hercegovini. Nadam se da će planovi koje Večernji list BiH odmah u samom početku polučiti rezultate i na taj način i ojačati samu poziciju kako same novine, tako i ovog novog projekta na medijskom tržištu Bosne i Hercegovine. Večernji TV je za prvu emisiju okupio zaista renomirano društvo. Uz dvojicu glavnih urednika koji su govorili o radu u vremenu pandemije, ali i stalnoj modernizaciji iskoracima, gostovali su ljudi iz svijeta gospodarstva, politike, zdravstva, crkve, kulture i sporta, među kojima su izbornik nogometne reprezentacije Hrvatske Zlatko Dalić, novoizabrani mostarski gradonačelnik Mario Kordić, predsjednik HDZ-a BiH Dragan Čović, rektor sveučilišta u Mostaru profesor dr. Zoran Tomić, glumac Goran Bogdan, ministar vanjskih poslova Republike Hrvatske Gordan Grlić Radman, direktor autocesta Federacije BiH Adnan Tersić, ravnatelj sveučilišne kliničke bolnice Mostar dr. Ante Kvesić i predsjedatelj vijeća ministara BiH Zoran Tegeltija, kao i kardinal vrhbosanski Vinko Puljić. Nedvojbeno sveučilište ima svoju društvenu misiju, s druge strane Večernji list je naša nastavna baza. To znači da u Večernjem listu naši studenti novinarstva, pa i odnosa s javnošću, rade praksu unutar Večernjeg lista. Večernji list toliko puno dao sveučilištu u Mostaru da mi mislimo da je teško to vratiti i kroz ovaj projekt. Zahvalni smo, ali to je ta društvena sinergija koja nas raduje, koja pokazuje. Ako dovoljno duboko, dovoljno daleko mislimo, zajednički možemo napraviti svaki projekt koji je u interesu prije svega društvene zajednice.
Novinari Večernjeg lista i Večernjeg TV-a radit će zajedno iz triju studija u Zagrebu, na Sveučilišnoj TV, u Mostaru i u studiju Večernji TV u sjedištu redakcije u Mostaru. Očekujte zanimljive intervjue, razgovore, reportaže, video vijesti i javljanja uživo. Večernji TV nova je platforma koja će učiniti još snažnijim Večernji list kao vodeći tiskani mediji na hrvatskom jeziku.